Svetkovina presvetog srca Isusova svečano je proslavljena u dvorištu istoimene baziliku u Palmotićevoj ulici u Zagrebu. Središnje večernje misno slavlje predslavio je sisački biskup monsinjor Vlado Košić, koji je poručio kako je riječ srce povezana s riječju srčanost. Imati srce znači biti hrabar. Hrabrost je danas i reći istinu. Suočeni smo s toliko laži da je gotovo normalno povesti se za njima i ništa ne govoriti. Mnogima je tako lakše, osobito ako ovisi njihov posao, karijera ili status njihove djece o tome da se ne miješaju u poslove odgovornih, pa radije šute. I tako nastaje ona poznata hrvatska šutnja koja se otprilike izriče u kajkavskoj paroli ne bi se štel mešati. A nekada smo se dužni umiješati, preuzeti dio vlastite odgovornosti. Kada bi se naši kršćanski mučenici i sveci bili tako postavili pred izazovima svoga vremena, nikada ne bi postali svjetionici i pravednici koji mnogima pokazuju put. Da je naš blaženi Alojzije Stepinac ostao sa strane, promatrajući povijesna zbivanja i ne želeći uzimati sudioništvo u njihovu ostvarenju i pomagati onima kojima je bilo teško za vrijeme Drugog svjetskog rata, sigurno ne bi postao naš kompas i orijentir, kako ga je nazvao sveti papa Ivan Pavao II. Bazilika presvetog srca Isusova teško je stradala u potresu prije 2 godine. Iako su započele pripremne radnje, dovršetak obnove neće biti brz. Stoga se vjernici okupljaju u dvorani i dvorištu bazilike. Presveto srce Isusovo je srž naše vjere. Njegova dobrota nas je pomirila s nebeskim ocem i ono je sve za nas, posebno za nas župljane koji gajimo posebnu pobožnost 9. petak. Meni je na srcu da se što prije vratimo u našu baziliku i da opet se okupljamo na molitvi u hramu Božjemu, našoj bazilici srce Isusova, presvetog srca Isusova. Naravno, jedva čekamo to i trudimo se molitvama i donacijama i evo, pozivam sve da se uključe i pridruže u tome. Srce Isusovo utiha mnogim ljudima, mnogi se tu dolaze pomolit, mnogi se utječu srcu Isusovu. Evo sad kad bazilika u obnovi, ljudima mnogo znači doći pred srce Isusovo, pomolit se. U ime naše hrvatske provincije. Na kraju svete mise domaćini su biskupu Vladi Košiću uručili prigodni poklon, umjetničku sliku na kojoj je prikazan lik blaženog Alojzija Stepinca. Inače, tijekom cijelog dana vjernici su pristizali svih dijelova Zagreba, ali i šire, kako bi svoje molitve prinijeli do božanskog srca, nog ljubavi za sve nas grešnike.